Osnovna škola Cavtat, ljekarna u općoj bolnici Dubrovnik te zakon o pomorskom dobru. Teme su to o kojima se raspravljalo na županijskoj skupštini. Prvi uspjeh smo polučili doista ovom odlukom da će se financirati izgradnja osnovne škole Cavtat sa dvoranom s nepovratnim sredstvima od 16 milijuna eura. Lions klub Dubrovnik Sveti Vlaho obilježio je dan Bijelog štapa ispred palače Sponza. Prikupljale su se donacije za udrugu slijepih i slabovidnih. Trebamo se dobro ponašati da pomognemo slijepim ljudima. O skupu robota za čišćenje morskog dna i površinskog sloja razgovarali su europski stručnjaci za robotiku, tehnologiju, ekologiju i srodna područja. Mi smo definitivno bi htjeli da oni jako pomognu, jer trenutno većina akcija čišćenja se oslanja na volonterski rad ronioca. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Na 16. sjednici Županijske skupštine raspravljalo se o dobrobitima Pelješkog mosta, financiranju osnovne škole Cavtat, a spomenuta je i nova ljekarna u bolnici. Došlo je do nekih promjena u vijećničkim klupama. 16. županijska skupština počela je promjenama u vijećničkim klupama. Elvis Toče je stavio mandat u mirovanje, a zamijenio ga Luka Liković. Nikša Sentić je počeo obnašati vijećničku dužnost prestankom mirovanja mandata, a iz županijske skupštine izašao Nikola Babić, koji je umjesto njega obnašao dužnost. Među vijećničkim pitanjima našlo se i ono o financiranju osnovne škole Cavtat. Financiranje osnovne škole u Cavtatu, to je projekt koji smo dugo pripremali, jedan od projekata u osnovnom obrazovanju koje želimo prijaviti za financiranje iz fondova Europske unije za oporavak i otpornost. Tu su poglavito jednosmjenske škole, odnosno dvosmjenske škole koje moraju postati jednosmjenske, i prvi uspjeh smo polučili doista ovom odlukom da će se financirati izgradnja osnovne škole Cavtat sa dvoranom s nepovratnim sredstvima od 16 milijuna eura. No spomenuto je još jedno pitanje koje se povlači već duže vrijeme. Budući da je već prošlo dogledno vrijeme, ovo je pitanje zapravo i pitanje svih naših sugrađana, gdje je zapelo i da li će se uopće otvoriti ljekarna na adresi Roka Mišetića. Što se tiče ljekarne u bolnici, to je bila inicijativa ljekarni Dubrovnik koju smo mi podržali i koju je podržala i opća bolnica Dubrovnik, dajući u zakup prostor za takovu ljekarnu u bolnici. Mislimo da je to dobar projekt, da je on dobar za naše sugrađane, i krenula je procedura, postupak ostvarivanja svih suglasnosti da bi se ta ljekarna mogla i otvoriti. Predmet je još uvijek u Ministarstvu zdravstva. Bilo je određenih rezervi od strane komore ljekarničke, od strane određenih sindikata koji su imali prigovor na takovo rješenje. Ne znamo zbog čega bi to nekome smetalo, ali očito su bili pitani u tom postupku. Župan je dodao kako ugovor između ljekarne i bolnice postoji, te da se još čeka odgovor od ministarstva, a spomenuo se i dom za starije u Korčuli. Generalno nema dovoljno osoblja, socijalni uvjeti su loši, korisnici su socijalno isključeni, nepokretne štićenike u njihovom odjelu nema klimatizacije, to danas nije luksuz, to je potreba. Ti isti nepokretni štićenici u domu plaćaju dodatak za sobe s balkonom na koje ne mogu izlaziti. Nažalost, nismo mi vlasnici nekretnina na tom prostoru. Jesmo dobili jedan ugovor od Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, međutim, ustanovilo se da to nije riješilo pitanje vlasništva, da tamo imamo neriješene imovinsko-pravne odnose, i to nas je spriječilo da uložimo u obnovu, energetsku obnovu toga doma. Neke teme na skupštini tek su načete, pa će se o njima sigurno raspravljati idući tjedan. Četvrti je dan treće rasprave za tragediju hidroelektrani Dubrovnik. Nastavljeno ispitivanje svjedoka Pera Miletića, koji je sa svjedočenjem započeo jučer.
Svjedok se u prijašnjim izjavama spominjao kao osoba odgovorna za provedbu ugovora o ugradnji lako zapaljivih ploča u strop postrojenja. On je ujedno i sin Iva Miletića, direktora hidroelektrane Dubrovnik, koji će također biti jedan od svjedoka. Rasprava se trebala nastaviti u prosincu, no zbog rekonstrukcije sudnice rasprava se nastavlja krajem siječnja, odnosno 23. do 26. siječnja 2024. godine. Povodom dana Bijelog štapa Lions klub Dubrovnik Sveti Vlaho održao je dvije ture za slijepe i slabovidne osobe do katedrale. Umjesto napojnice prikupljale su se donacije za udrugu slijepih i slabovidnih. U sklopu obilježavanja Međunarodnog dana Bijelih štapa dvije licencirane dubrovačke vodičice vodile su turu do katedrale. Umjesto napojnice prikupljale su se donacije za udrugu slijepih i slabovidnih. U šetnji su sudjelovala brojna djeca koja se ovakvim aktivnostima uče kako osobama s teškoćama pristupiti i pomoći. Naučila sam da se prema njima treba ponašati lijepo, da im trebamo pomoć kada pređu zebru. Trebamo se dobro ponašati da pomognemo slijepim ljudima. Ja sam naučila da se treba lijepo ponašati prema ljudima i da psi ne smije slušati druge ljude, zato što bi onda jel taj pas vodi slijepog čovjeka. Oko je samo organ, a srcem se vidi, geslo je ovogodišnjeg okupljanja. U fokusu Lions obitelji cijeloga svijeta je, između ostaloga, i briga o slijepim i slabovidnim osobama u svojim zajednicama. Danas je Međunarodni dan slijepih i slabovidnih osoba, tako da je evo organizirano danas ovo vođenje po gradu na koji način mi želimo približiti ovaj naš grad također tim slijepim i slabovidnim osobama. Na taj način ih se integrira u ovo naše društvo, uče na taj način, imaju nove spoznaje, znači i o našoj kulturnoj baštini, i o povijesti, i o mnogim drugim stvarima koje mi zapravo ovdje imamo, ako je vrijedi vidjeti i naučiti. U sve gušćem prometu Bijeli štap slijepim osobama omogućuje samostalno kretanje. Ujedno je to i prometni zaštitni znak slijepih osoba. Međunarodni dan slijepih i dan Bijelog štapa obilježava se u svijetu s ciljem podizanja svijesti građana o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba. U obrazovanijem i senzibilnijem društvu slijepe i slabovidne osobe moći će djelovati kao aktivni i ravnopravni članovi zajednice. O važnosti obilježavanja dana Bijelog štapa i svakodnevnim izazovima s kojima se suočavaju slijepe i slabovidne osobe, na dnevnoj bazi danas razgovaramo s predsjednicom Udruge slijepih Roso Matić. Povodom Međunarodnog dana Bijelog štapa razgovaramo sa predsjednicom Udruge slijepih Rosom Matić. Dobar vam dan i dobrodošli. Zašto je važno ovo obilježavanje Međunarodnog dana Bijelog štapa? Dobar dan i hvala što ste došli. Pa zašto je obilježavanje tako da se ipak malo građani upute kako je slijepima, iako bi ja voljela da to bude tokom cijele godine, ne samo jedan dan, jer naravno slijepi žive kroz godinu. Ja bi znala reći da slijepi žive noćni život 24 sata. I evo, vidjeli ste, i Lionsi su pokušali sa dječicom, ja mislim da je s njima najbolje i početi, jer oni to drukčije prihvaćaju nego odrasli obično, a ona jadna ne vidi. Ono, tako reagiraju, tako sam ja doživljavala cijeli život, pa onda baš da mi je lako cijeli život bilo, nije. A na koji način djeca reagiraju? Pa djeca nekako drukčije, pa pitaj tete kako vidite ovo, tete kako ono, da ja imam taj neki mali ostatak vida, da im ja pokažem svoje povećalo, kako ja povećam. I ono nekako, kad je pas vodič, onda se oni približe psu vodiču i onda ova naša članica koja ima psa, onda im ona objašnjava kako mu daje komande, kako je vodi na zebru, bilo gdje ona mu komande daje, tako da djeca to puno, puno lakše, puno brže prihvaćaju. Je li se danas provela aktivnost kada su građani mogli staviti crne maske da vide kako je zapravo slijepim osobama, ili je to odgođeno za neku drugu priliku? Pa evo, to su Lionsi. Oni su podijelili maloj djeci, podijelili su većima, i sad ja sam tamo pokušala ovima većima reći, jer ne možete svi staviti maske, jer popadali bi. Ja kažem njima, ajde jedna neka stavi masku, jedna neka bude videći pratitelj,
pa onda malo se zamijenite. Ja kažem, najde probajte malo ući u cipelu potpuno slijepe osobe. Ja ne mogu ući, evo iskreno rečeno imam mali taj ostatak i ne mogu još uvijek ući u cipelu potpuno slijepe osobe, jer definitivno nije lako, ali malo, možda malo će biti smiješno, ali iskreno rečeno kad je bio rat. Znate kako sam vam se i svi naši članovi u kući su pomagali onima koji vide, jer sve su govorili mama donesi ovo, tata donesi ono, zato što mi ostavimo sve na jednom mjestu i ne volimo da nam se stvari miču i onda smo mi znali gdje je i nismo trebali svjetlo. Ja bi recimo sišla ni zaskole do šupa za sekundu, a ovi što vide su ono znali struga po zidu i govore meni, ajme meni kako si ti tako brzo sletila. Mislim, na svoj račun se znamo i našaliti kako nekad, eto, imamo dobar sluh, pa onda se na sluh znamo oslanjati i tako te neke stvari, mislim, što mi sami sebi olakšavamo život, naravno. Evo, jutros je pun grad, stvarno je jako, jako puno turista, jako puno ljudi na Stradunu. Kako je slijepoj osobi ili osobi sa problemima ili s vidom, slabovidnoj, snalaziti se u ovako nekakvoj okolini, koje su sve još poteškoće koje vi na dnevnoj razini prolazite? Pa, recimo, ja ne bi danas bila ovdje da nije eto tog obilježavanja Međunarodnog dana Bijelog štapa. Jer ja ono, držim doma upaljenu televiziju, pa kad vidim Stradun pun, nema šanse, ono, mislim, jednostavno ta gužva, to nam je ono, i ne izlaze vam naši članovi puno i zato je ono što ja stalno spominjem, one semafore ili najavu u autobusu, najava stanica, jer nema šanse. Znate što, evo, sad sam počela govoriti u zadnje vrijeme, znate što će nam biti možda problem, onaj autobus, ja ne znam jeste li vi prisustvovali na struju kad je bilo promotivna vožnja, on se ne čuje. Pa zamislite ako pređu autobus i auti na struju, ja ne znam kako će slijepa osoba preći put, jer mi na sluh najviše prelazimo put. Tako da ima te stvari i sve su nam starije životne dobi i ono nekako samo ono kao eto da nam je otići na jedan izlet i to ćemo onda ići u 11. čisto da obilježimo eto taj Međunarodni dan Bijelog štapa i svi smo zajedno. Jednostavno mi smo isto samo ljudi, volimo druženje isto kao i vi. A kada istaknete tako neki izazov, problem s kojim se suočavate i koji je potrebno riješiti, je li dovoljna podrška institucija? Dovoljno da bi moglo bi bolje bi. Mislim, već dugo se spominju te najave, kao dolaze novi autobusi, ne znam u čemu je problem da se to ugradi ili recimo semafori, pa su bili govorili da se građani bune, da bi trebalo ugasiti na večer u 10, ali su rekli, koliko sam shvatila, da su to pametni semafori. Znači, oni bi se po danu nama trebali pojačati, kad je ova gužva, a na večer da se malo stišaju. Pa ne možete vi osobu ograničiti, ako ide ono negdje vanka, znači ona mora doći prije 10 doma. A pogledajte buku, pa jedno sami ste možda svjedočili, oni motoristi su kažnjeni, jeli? To je mislim katastrofa po noći, to je sam gradonačelnik rekao, ko se bude bunio za semafore, neka stavi povez, pa nek proba preći onaj pješački prelaz. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Povodom Međunarodnog dana Bijelog štapa razgovarali smo sa predsjednicom Udruge slijepih Rosom Matić, sada se vraćamo vijestima. Raspisan je javni poziv za prikupljanje ponuda za zakup kućica za obavljanje ugostiteljske djelatnosti za vrijeme održavanja Zimskog festivala. Javni poziv je raspisan za blagdanske kućice koje će biti postavljene na Stradun, Pile, Gundulićevu poljanu, Uvalu Lapad, Gružiju, Mokošicu. Ukupno će biti 23 kućice, a davat će se u zakup u vremenu od 2. prosinca 2023. do 6. siječnja 2024. godine. Javni poziv se provodi do 13. listopada, a razmatrat će se ponude koje su pristigle zaključno do 27. listopada do 10 sati. Povjerenstvo za provedbu postupka će razmatrati samo one ponude koje su bez obzira na način dostave na njegovu adresu zaprimljene zaključno do 27. listopada 2023. do 10 sati. Završna konferencija C-Clear projekta održala se na kampusu sveučilišta. Sudjelovali su svi projektni partneri te su se iznijeli zaključci istraživanja. Riječ je o robotu za čišćenje mora i podmorja.
Briga o okolišu, zaštita prirode, održivost i reciklaža teme su koje već godinama zaokupljaju znanstvenike i stručnjake ekologije, biologije i srodnih područja. No što kada se ljudsko djelovanje zamijeni pametnim robotom? Je li ono tek produžena ruka čovjeku ili autonomni digitalni sustav? Odgovaraju europski stručnjaci na završnoj konferenciji C-Clear projekta. Mi smo definitivno bi htjeli da oni jako pomognu, jer trenutno većina akcija čišćenja se oslanja na volonterski rad ronioca, koji mogu nekoliko puta dnevno po 45 minuta biti pod ormarem. Mi svi znamo da ronjenje bi trebalo biti lijepi posao, gdje vi gledate lijepo podmorje, a ne čistiti naše smeće. I nadamo se da će ovakvi sustavi, osloboditi njih tog ružnog posla i pomoći riješiti problem podvodnog otpada koji je ogroman i možda se ne vidi toliko kao površinski ili smeće na plažama, ali ga je jako puno. Riječ je o skupu različitih robota za čišćenje morskog dna i površinskog sloja. Imate letjelicu koja prelijeće veliko područje i može detektirati površinsko ili velike nakupine smeća pod morem. Zatim imate katamaran koji je svojevrsni hub za ostala dva robota, podvodna i letjelicu. On opet ide preko područja i radi multibeam sonar, to je akustički senzor koji može detektirati također nakupine smeća. Nakon toga dva manja robota idu u inspekciju, jedan prepoznaje i govori, laički, drugome gdje da ide i da pokupi smeće. I imamo košaru koju ubacuje i to je to. U projektu sudjeluje Sveučilište u Dubrovniku, Regionalna razvojna agencija Dubrovačko-neretvanske županije Dunea, kao i 67 instituta na 40 lokacija u Njemačkoj, istraživački centri diljem Europe, Azije i Sjedinjenih Američkih Država. Regionalna agencija Dunea vodi više projekata upravo na istu temu problema otpada u moru, tako da smo mi u stvari napravili jednu zajedničku kampanju koja je rodila za prevenciju stvaranja količine otpada i htjeli smo u stvari kod svakog pojedinca probuditi tu svijest da je jako važno promišljati koji proizvodi koristi u svakodnevnom životu, da to ne budu plastični jednokratni proizvodi i da bi se smanjila količina otpada koja završava u našim morima. I doista svako smanjenje tog otpada je hvale vrijedno. Nama je more važan resurs, važan je za cijeli svijet, za naše područje, našu županiju, našu destinaciju je važno zbog toga što je more za turizam, čisto more je prevažan resurs. Ovo je samo jedan od niza sličnih europskih projekata na kojima rade znanstvenici diljem svijeta, a svi imaju jednaku misiju – implementirati tehnologiju u prirodu i time olakšati ljudske poslove. U mjesecu posvećenom starijim osobama održana je javna tribina na temu jačanje otpornosti na katastrofe i smanjenje rizika od nesreća kod starijih osoba s pitanjem je li to izazov za cijelu zajednicu. Posebna pozornost javne tribine je sprječavanje rizika od padova, požara, gubljenja u nepristupačnim područjima, specifično kod osoba starije životne dobi. Pa jednostavno zato što sam željela iz kurioštine da vidim što je, kako i o čemu se događa, a ujedno ću izgubiti i vrijeme malo, evo tako. I ovom prilikom je žao što nas još više nema, naš malo starije populacije, uvijek se nešto nauči, a i možeš se malo i pročakula i doznati neke novosti. Pa u svakom slučaju nešto ću naučiti. Pa nešto ću naučiti, valjda doma neću naučiti ništa. Ovdje ću ipak nešto shvatiti, bar za sebe, ako ne za okoliš. Kako bi starije osobe što više toga naučili o snalaženju u katastrofama i smanjenju rizika od nesreća, sudionici na tribini pripremili su nekoliko savjeta i preventivnih poruka. Mi ćemo pokušati nekako elaborirati naš dio priče što se tiče starijih osoba, pogotovo onda kad na scenu stupi demencija i Alzheimer. To je nešto što je naše područje, jer vrlo često idemo potrage baš sa ljudima s tim problemima. To je jedno vrlo specifično područje, onako za potrage vrlo interesantno i vrlo intenzivno, a moguće je puno stvari vezano s te potrage spriječiti već puno ranije kod same komunikacije sa osobama u obitelji. Cilj je zapravo nekako unaprijediti taj sustav i starijim osobama omogućiti da zapravo budu bolje informirani, da znaju bolje reagirati brže u izvanrednim situacijama. Pa dio starijih osoba sigurno, ako ne i većina, zna možda reagirati bolje nego
nove generacije, zato što se oni mnogo toga sjećaju od ranije, dok su bili mlađi, možda dok se puno više o tome i govorilo. I oni se većinom i sjećaju. Međutim, imamo nove rizike. Imamo nove rizike koji su nam svima izazov i zapravo se svi trebamo svakodnevno educirati i učiti kako reagirati, kako neke stvari spriječiti, a da ne govorimo da i mi mlađi ćemo jednog dana biti stariji, tako da sve što danas budemo govorili će biti jednog dana aktualno za svih. Na inicijativu Ujedinjenih naroda obilježava se Međunarodni dan smanjenja rizika od katastrofa, a upravo je to povod educiranju starijih osoba o preventivnim radnjama koje sprječavaju nesreće. Ono što je važno svakako napomenuti je da se napravi mapa nekih rizika i da se pobroje svi oni čimbenici koji utječu na kvalitetu života starije osobe, a pogotovo kad se događaju nekakve nenadane ili krizne situacije u kojima se treba znati na koji način mobilizirati, evakuirati stariju osobu, pogotovo ako se to događa u domu, ako to nije u nekim organiziranim prostorima kao što su to socijalne ustanove, domovima umirovljenika. U planovima lokalnih zajednica trebalo bi biti ucrtano i poboljšanje dostupnosti sustavima ranog upozoravanja na prijetnju, ne samo među starijim osobama, nego prema svima koji su izloženi bilo kakvim mogućim katastrofama ili nesrećama. U tjednu palijative održava se niz događanja kako bi se podigla svijest o važnosti palijativne skrbi. Jedan od njih je i mjerenje razine šećera i tlaka koje se održalo u parku Luja Šoletića. Mobilni palijativni tim Doma zdravlja i Odjel za palijativnu skrb Opće bolnice Dubrovnik u suradnji s učenicima i nastavnicima medicinske škole proveli su akciju mjerenja tlaka i šećera. Održavamo tjedan palijativne skrbi. Sudjelovali smo, mi medicinska škola Dubrovnik, četvrti razredi. Sudjelovao je palijativni odjel iz Opće bolnice Dubrovnik i sudjelovali su mobilni palijativni tim iz Doma zdravlja Dubrovnik. Tjedan palijative obilježava se već 20 godina i osvještava važnost brige za palijativne pacijente i njihove obitelji. Program je započeo u ponedjeljak 9.10. u Samisom u crkvi Svetog Mihajla. Utorak su bili posjete u staračkom domu, korisnicima i djelatnicama. I bila je radionica koja se organizirala u palijativnoj skrbi Dubrovnik. U srijedu su naši peti razred medicinske srednje škole Dubrovnik su posjetili odjel palijativne skrbi OB Dubrovniku. U četvrtak su sudjelovali u emisiji Zdravi bili isto na Radio Dubrovnik i danas, točnije u petak, imali smo akciju mjerenje razine šećera u krvi i tlaka. Potreba za palijativnom skrbi sve više raste. Zato se i među mladim budućim medicinskim sestrama i tehničarima razgovara o važnosti takve brige i njege za pacijenta. S obzirom da u današnjem vremenu, nažalost, se radi o porastu nezarazno kroničnih bolesti kao što je hipertenzija i dijabetes, ova akcija radi na principu da se otkrije u što ranijoj fazi povišena razina šećera u krvi ili visokog krvnog tlaka, gdje naši učenici zajedno sa nama mentorima iz medicinske škole Dubrovnik i palijativnim timom sudjeluje u ovakvim akcijama. Također obilježavamo tjedan palijativne skrbi i ovim putem želimo i pokazati empatiju prema obiteljima i pacijentima koji su nažalost oboljeli od neizlječivih bolesti. I evo, zaista su ovo jedne hvale vrijedne akcije na kojima se zaista i otkrije popriličan broj porasta šećera u krvi i krvnog tlaka, gdje mi upućujemo dalje pacijente na obradu kod obiteljskog liječnika i evo na taj način pokušavamo i vršiti edukaciju kako prevenirati u slučaju ako se dogodi da se otkrije jedna od ovih nezaraznih kroničnih bolesti. Redoviti preventivni pregledi važna su mjera zaštite zdravlja. Bolje je spriječiti nego liječiti, stara je poslovica, ali i savjet stručnjaka. Servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Sutra će od 14.30 do 18 sati zbog održavanja Dubrovnik triatlona doći do izmjena u prometovanju na području gradskog i prigradskog prijevoza. Sljedećom trasom će linija A1 u smjeru Pila prometovati iz Komolca. Komolac, okretište kiosk Mokošica, Lozica, Most doktora Franja Tuđmana, Nuncijata, Ilijina Glavica, Grave,
te ulicom doktora Ante Starčevića do Pila. U smjeru Mokošice će prometovati trasom Pile, Čistoća, Ina, Ilina Glavica, Nuncijata, most doktora Franja Tuđmana, Lozica, okretište kiosk Mokošica i Komolac. Linija 1B će u smjeru Pila prometovati trasom Mokošica, Lozica, most doktora Franja Tuđmana, Nuncijata, Ilina Glavica, Grave te ulicom doktora Ante Starčevića do Pila. U smjeru Mokošice će prometovati Pile, Čistoća, Ina, Ilina Glavica, Nuncijata, most doktora Franja Tuđmana, Lozica i Mokošica. Linija broj 3 u spomenutom periodu neće prometovati. Linija broj 7 će prometovati trasom Babin Kuk – Grave. Polasci sa Grave će kretati 5 minuta kasnije u odnosu na vozni red. Linija broj 8 će prometovati od Viktorije do stanice Tomi te ulicama doktora Ante Starčevića i Vladimira Nazora preko Iline Glavice do Viktorije. Linije u prigradskom prijevozu prometovat će do Iline Glavice te ulicom Andrije Hebranga do autobusnog kolodvora. Sa autobusnog kolodvora linije će ulicom Andrije Hebranga i Vladimira Nazora prometovati do stanice Grave te dalje prema svojim destinacijama. Dežurna ljekarna je Gruž. Prijedloge kako provesti slobodno vrijeme donosimo u rubrici Županijski info. Biciklistički klub Konavle u nedjelju 15. listopada organizira džir za gušt i tradicionalnu 10. rekreativnu biciklističku utrku Gran Fondo Konavle. Početak je u 10 sati. Folklorne priredbe u Čilipima održavaju se svake nedjelje. Na mjesnom trgu ispred crkve Svetog Nikole nakon nedjeljne mise u 11.15 folklorna skupina kulturno-umjetničkog društva Čilipi kroz pjesmu i ples donosi konavoske običaje. U Centru za kulturu Kočula sutra je na programu projekcija filma Luda lova, dok se u nedjelju može pogledati film Gulliverov povratak, sinkroniziran na hrvatski jezik. Europske burze dosegnule su najviše razine u 3 tjedna, više u poslovnim minutama. U rujnu su proizvođačke cijene na mjesečnoj razini porasle 0,5%. Na europskim su burzama cijene dionica dosegnule najviše razine u 3 tjedna, jer je ulagače ohrabrio daljnji pad prinosa na obveznice i rast Wall Streeta. Pritom je londonski indeks ojačao 0,53% na 7,66 bodova, dok je frankfurtski porastao 0,45% na 15,53 bodova, a pariški 0,55% na 7,17 bodova. I na azijskim su burzama cijene dionica porasle. Indeks azijsko-pacifičkih dionica bez japanskih bio je u plusu 0,9% i dosegnuo najvišu razinu u 3 tjedna. Pritom je japanski indeks ojačao 1,7%, dok su cijene dionica u Australiji, Šangaju, Južnoj Koreji i Hong Kongu porasle između 0,1 i 1,9%. Na godišnjoj su razini pak proizvođačke cijene porasle 2,2%, najviše od travnja. Sutra će prevladavati sunčano i toplo uz umjeren južni vjetar i jugo, vremenska prognoza. Pretežno je sunčano, ponegdje uz umjerenu naoblaku, vjetar slab do umjeren južni i jugoistočni, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 18 i 26 Celzijevih stupnjeva. Gorica, Lapad i Mokošica te Župa Dubrovačka mjerili su 25, a Cavtat, Gruda i Gruž 26 Celzijevih stupnjeva. U Metkoviću je izmjereno 23, Ston je mjerio 25, a Trsteno, Lastovo, Mljet, Ploče i Kočula 26 Celzijevih stupnjeva. Sutra će prevladavati sunčano i iznad prosječno toplo, puhat će većinom umjeren južni vjetar i jugo. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 19 do 26 Celzijevih stupnjeva. Na području cijele Hrvatske zadržat će se povoljne biometeorološke prilike. Stabilni atmosferski uvjeti podržat će dobro raspoloženje i dobru koncentraciju, te u većem dijelu dana biti odgovarajući i kroničnim bolesnicima. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima Libertas televizije. Svakako ostanite uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.